Kažu da je đačko doba najljepše u životu svakog čovjeka. Je li to samo isprazna fraza starih ili ne, tek ćemo otkriti. Ali moramo priznati da, osim školskih briga, drugih i nemamo. Uživamo u druženjima poslije nastave, izlascima vikendom, prvim simpatijama i ljubavima. Koračamo đakovačkim ulicama, uglavnom neopterećeni mislima o budućnosti. Više nismo djeca, a još nismo ni odrasli. Možda smo ponekad nesvjesni događanja oko sebe, klimatskih promjena o kojima svi pričaju, ratova koji bukte u svijetu, humanitarnih kriza, svih onih događanja kojima je krivac čovjek i u kojima upravo on i stradava. Uvijek stradavaju oni nedužni, civili, i odrasli i djeca. Oni koji su uzrok svim tim strašnim događajima, kao da ništa iz povijesti nisu naučili, a kažu da je povijest učiteljica života. Izgleda da je to samo isprazna fraza koju odrasli ponavljaju, ne bi li sami sebe uvjerili u nešto što ni oni sami ne vjeruju. Bezbrižno koračamo đakovačkim ulicama, potpuno nesvjesni da je njima jednom također bezbrižno koračao dječak koji nije mogao odrasti, a ovo je priča o njemu. Priča o dječaku. Priča o jednoj obitelji. Priča o Rubenu Franku. Ruben Frank potječe iz poznate đakovačke židovske obitelji Frank, koja se u Đakovo doselila krajem 19. stoljeća iz Mađarske. Rodonačelnik obitelji je Mayer Frank. Odmah po doseljenju u Đakovo otvorio je trgovinu koja se bavila prometom žitarica i drugih poljoprivrednih proizvoda. Istim su se poslom bavili i njegovi sinovi Josip i Lujo. Mayer je imao i sina Dragutina, ali on je s obitelji živio u Pakracu i nije se bavio obiteljskim poslom. Ruben Frank sin je Josipa Franka i njegove prve supruge Edite rođene Goldberger. Rođen je u Đakovu 4. srpnja 1926. godine, o čemu svjedoči izvadak iz matice rođenih matičnog ureda židovske općine Đakovo. Nakon smrti supruge Edite, Josip je oženio Ružu Goldberger, Editinu sestru, te je s njom u braku imao još 2 djece. Kći Rut, koja je rođena 1932. godine, i sina Rafaela, rođenog 1937. godine. Edita je Rubena prihvatila kao svoga sina, a on nju kao majku. Obitelj Josipa Franka stanovala je na adresi Šedivijeva 4, a danas je to početak ulice Vladimira Nazora, neposredno uz Mali park. Njihova je kuća bila na mjestu današnje derutne zgrade Mimoze. Na fotografiji su Rubenov otac Josip, pomajka Ruža, sestra Rut te Ruben. Frankovi su živjeli mirnim obiteljskim životom kao ravnopravni građani Đakova, sudjelujući aktivno u životu grada. Bili su tradicionalna židovska obitelj, u kojoj se držalo do vjere i vjerskih rituala. Sve generacije redovno su išle na bogoslužje u Đakovačku sinagogu. Domaćinstvo je bilo košer, s posebnim priborom i posuđem za bezmesna i posebnim priborom i posuđem za mesna jela. U dane židovskih blagdana u domu Josipa Franka tradicionalno su se okupljali članovi obitelji. Ruben Frank bio je pametan i pažljiv. Uvijek je pazio na svoju mlađu sestru Rut i brata Rafaela, kojima je bio pravi uzor. Njegova ljubav prema životinjama bila je posebna. Najviše volio svog psa Lordija, s kojim je provodio sate u igri i šetnji. U školi je bio omiljen, radoznao i talentiran dječak, kojeg su prijatelji i profesori cijenili zbog njegove dobrote i znanja. Ruben je bio svjetlo i podrška svojoj obitelji i svima oko sebe. Nedugo nakon proglašenja nezavisne države Hrvatske, u Đakovu se prikazao nacistički propagandni film Židov Zus, nakon kojeg su određeni Đakovčani prema židovskim obiteljima počeli iskazivati negodovanje. To se najbolje očitovalo kroz događaj kojega se sjeća preživjeli Rafael Frank, Rubenov brat. Rafael je opisao kako su njihovu kuću nakon prikazivanja filma
U večernjim satima nepoznati ljudi gađali kamenjem i porazbijali prozore na kući. Događaj uznemirio obitelj, a pogotovo djecu. Toga se uznemirujućeg događaja iz dječje perspektive prisjeća Rubenov brat Rafael. Sjećam se prve neočekivane iznenade. Bilo je predvečer. Sjedio sam sa sestrom, čitala mi je ili pripovijedala neku priču. Iznenadno pao je u sobu kamen kroz razbijeni prozor. Nakon prvog kamena palo je mnogo kamena po svim prozorima sa strane Šedivijeve ulice. Na ulici u sumraku bila je družina koja je došla poslije predstave filma Židov Zis. Moj otac i brat Ruben su ih otjerali. Drugog dana došao je staklar popraviti štetu. Poslije podne po povratku iz škole su razbili samo jedan prozor. Ubrzo nakon tog događaja, Židovima je bilo zabranjeno pohađati školu, pa su tako i Ruben i Ruth Frank bili prisiljeni prekinuti svoje obrazovanje. Ruben je u to vrijeme pohađao srednju školu u Osijeku, a Ruth školu kod časnih sestara Svetog križa u Đakovu. Ubrzo su uslijedila i druga ograničenja za đakovačke Židove. Ograničavanje kretanja po ulicama te obaveza nošenja žute trake, isključenja iz javnog života, a ugledni su Židovi tjerani da metu i čiste ulice. U večernjim satima 19. travnja 1941. godine zapaljena je đakovačka sinagoga u čast rođendana nacističkog vođe Adolfa Hitlera, a tome je činu svjedočio i Rubenov otac. Đakovačka se sinagoga nalazila u današnjoj Frankopanskoj ulici, na mjestu na kojemu je danas žuta stambena zgrada. Osim sinagoge, u požaru je stradala sva arhivska građa židovske općine Đakovo. Sačuvana je samo jedna fotografija sinagoge. Josipu i Louis Franku oduzeta je tvrtka. U studenom 1941. godine uhićeni su Josip i Louis Frank, te odvedeni u logor Jasenovac i ubrzo ubijeni. Danas se na mjestu logora Jasenovac nalazi spomen područje, a točan broj žrtava još uvijek nije utvrđen. Ruža je u siječnju 1942. godine Ruth i Rafaela poslala u Osijek obitelji Glesinger. Ivan Glesinger, ili Hans kako su ga zvali, bio je njezin bratić. Ruth je u Osijeku nastavila školovanje. Ruža je redovito slala pisma Ruth i Rafaelu u Osijek. Na taj način održavala kontakt sa svojom djecom, brinula za njihovo zdravlje i rutino školovanje, te im slala pakete s hranom i potrepštinama onoliko koliko je mogla. Đakovo, 1. travnja 1942. Draga moja ljubljena mala dječice, veseli me da ste zdravi i dobri, pa se nadam da ćete i dalje ostati dobri, zdravi i poslušni. Ti, draga Rutice, pišeš meni da ti pošaljem štof plavi za suknju, a znaš dobro da se sada sve dobije na karte. Pošto ti sada imaš par haljnica za obući, nije suknja tako važna, pogotovo gdje sada tebi to ne mogu kupiti. Ja niti ne znam kakav novčanik ti tražiš, škarice i mareš. I nemoj mnogo mene gnjaviti, pa ja imam zbilja dosta brige. Za crveni konac od tvog ručnog rada sada isto ne znam gdje je. Koliko puta sam tebi govorila da sve lijepo na svoje mjesto spremiš, da se ne mora mnogo tražiti. Ali, kako vidim, bilo je sve uzalud. Koji jastuk želiš? Piši mi drugi puta sve opširno i uredno, da se veselim kada dobijemo tebe listić. Još uvijek čujem da ne postupaš lijepo s Trafićem. Budi dobra i lijepo nježno postupaj s malim bracom. Pa ti sada trebaš da na njega paziš mjesto mene, jer ti si starija sestrica. Čim bude lijepo vrijeme, poslat ću vam romobil i bicikl. Sada ću ti pisati radi tvojih ocjena. Malo sam iznenađena što nemaš više jedinica. Morati ćeš malo više paziti i učiti. Vrlo sam neugodno dirnuta što imaš iz računa 3. Prije si bilo računu 1, zato što sam uvijek tebe muštrala, a sada da imaš 3. Moraš više učiti 1x1 i vježbati u računu, a ne da ti onkol Hans račun ne izradi. Nemoj se, draga Rutice, žalostiti što ti Mažica malo nagradne stvari piše, no moram ti pisati kada nemam prilike da ti sve to kažem. Budi lijepo dobra i poslušaj sve što ti mamica piše, da drugi puta bude sve u redu. Danas vam nemam kolača za slati,
Ja nemam šećera, no čim budem dobila šećer, peći ću nešto da se možete malo zasladiti. Već bih vas dvoje volila zagrliti i poljubiti, pa se moramo strpiti dok će mamica moći doći u Osijek, da vas, svoju milu i dragu djecu vidi. Neka i Rafić bude dobar i poslušan, neka brzo ozdravi, te neka pazi da ne dobije hunjavicu. Vas, draga moja ljubljena dječice, mnogo grli, ljubi i voli vaša majčica. U to vrijeme, imućna filantropkinja Marija Bauer, koja je bila podrijetlom iz Vinkovaca, a živjela je u Istanbulu, organizirala je u nekoliko navrata spašavanje židovske djece iz NDH. Njezin je plan bio spasiti što više djece i dovesti ih najprije u Istanbul, a zatim u Palestinu. Za tu je akciju saznao i Ruben, te u travnju 1942. godine uputio pismo Ivanu Glesingeru u Osijek, ne bi li mu on pomogao pronaći adresu gospođe Bauer kako bi ju zamolio za pomoć. Dragi Hans, evo nemoj se začetiti što sam se ja usudio pisati. Imam jednu malu molbu od tebe, a to je da mi napišeš adresu od gospođe Bauer. Što ima da novoga kod vas? Što radi Rafo i Ruta također? Mama i ja smo zdravi, šta si od vas nadam čuti. Sutra šaljemo onklu Jožiki paket i nadamo se da će ga primiti. Rat je buktio i situacija za Židove postajala je sve opasnija. U međuvremenu su Ruža i Ruben uhićeni u svojem domu u Đakovu i odvedeni u logor u Tenji pokraj Osijeka. Ruben je već ranije bio prisiljen sudjelovati i u izgradnji logora, koja je započela u travnju 1942. godine, a izgradnju je morala financirati židovska općina Osijek. Bio je to sabirni logor koji je djelovao od 1941. do kolovoza 1942. godine, a kroz njega je prošlo oko 3000 djece i žena, uglavnom židovske. Danas se na mjestu na kojemu je bio logor nalazi spomen obilježje. Ruben se uspio javiti gospođi Bauer i ona ga je uvrstila na popis djece koja su trebala biti spašena u lipnju 1942. godine. Trebalo je preko Budimpešte dovesti djecu vlakom u Istanbul i onda dalje prema Palestini. Na popisu je bio pod rednim brojem 20. Na istom je popisu, ispred Rubenovog imena, ime unuka gospođe Bauer, Fedora Franka. Fedor i Ruben nisu bili ni u kakvom krvnom srodstvu, iako su nosili isto prezime. Nažalost, nijedan se od njih dvojice nije našao u vlaku kojem su trebali doći u Istanbul. Zbog birokracije izgubljeno je dragocjeno vrijeme. Transport je krenuo kasnije i pod imenima djece na popisu u Istanbul su stigla neka druga djeca. U kolovozu 1942. godine u logoru Tenji je došla naredba da se logor mora raspustiti, a svi zatočenici deportirati. Ruža je vlakom deportirana u Jasenovac i iste godine ubijena, te se njezino ime nalazi na poimeničnom popisu žrtava kompleksa logora Jasenovac. Ruben je vlakom u stočnom vagonu 18. kolovoza 1942. godine deportiran u Auschwitz, a po dolasku mu je dodijeljen zatvorenički broj P9615. Prema podacima sa smrtnog lista iz Auschwitza od 4. studenog 1942. godine, Ruben je umro 27. listopada, a kao uzrok smrti navedeno je zatajenje srca. Rubenovi brat i sestra Rafael i Ruta preživjeli su rat i kao tinejdžeri odlučili otići u Izrael. Tamo su zasnovali obitelji i nastavili živjeti svoje živote, te se u mislima često vraćali u rodno Đakovo, ocu Josipu, majci Ruži i bratu Rubenu. Rafael rado dođe u Đakovo, kada mu prilike dopuste. S nostalgijom i ljubavlju priča o svojoj obitelji i lijepim sjećanjima iz Đakova. Kako je Ruben dresirao njihovog psa Lordija, sjeća se konja kojeg su imali u dvorištu i snijega koji je padao zimi.
Bila je ovo priča o jednoj obitelji. Priča o jednom dječaku. Bila je ovo priča o dječaku s kojim imamo puno toga zajedničkoga. Živimo u istome gradu, koračamo istim ulicama, volimo životinje, idemo u školu, družimo se s prijateljima. Ali Rubenu sudbina nije ostavila puno vremena za sve to. Ruben je jedno od 1,5 milijuna djece ubijenih u holokaustu.